Pratite emisije koje su posvećene velikom jubileju 250 godina dolaska Slovaka u Staru Pazovu. Jubilej se obeležava 2020. godine. A danas razgovaramo sa Anom Horvat, predsjednicom udruženja žena pri skudu Heroj Janko Čmelik. Za početak molim vas da mi kažete šta vi i koliko znate o istorijatu o dolasku Slovaka u Staru Pazovu i pre svega o tome kako su žene doprinosile stvaranju historije i kako su žene išta radile od dolaska te davne 1770. godine pa evo do danas. Što se tiče dolaska Slovaka, to smo učili još u školi. Ja sam mlađa generacija od toga normalno, ali znam što kažu koliko je kad su došli i tako, a što se tiče samih samog udruženja žena Žene su te koje su uvek aktivne u svakom poslu, u dru tako isto i kod nas u društvu. A prvo udruženje žena je postalo 1921. godine koje je osnovala naša uh, gospojica Ljudmila Hurban. To je sestra našeg bivšeg uh, sveštenik. sveštenika i čerka jer je otac isto bio sveštenik. Tako da ona je bila ta koja je osnovala čehoslovačko udruženje žena i ona je imala zadatak u stvari da te žene okupi oko sebe i da ih usmjerava u nekom kulturnom pravcu znači da im malo da ih im podigne ovaj sam, I kulturi ali koliko svesti se... o kulturi mm -hmm. i o nekim da im da još proširi vidike saznanja da dobiju i tako jer mahom su to žene bile sa možda osnovnom školom nisu išle dalje nisu obrazovane dalje ali žene koje su imale ovaj, smisla i za lepotu i za sve što kažu i za rad najviše a ona je to znala da ceni znači nije vodila računa samo o ručnim radovima već da. i o, obrazov, o obrazovanju žena yes. o zdravlju o higijeni o higijeni, o zdravlju i samim tim organizovala im je tako neka. Je. Nije to bilo često, ali koliko je mogla pa im je organizovala neka predavanja i o zdravstvena i tako što se tiče domaćinstva. Jer žena je ta koja drži tri stuba u kući. Znači ona je bila i majka i žena i domaćica sve u kući. Znači, mola, morala je da vodi računa o svemu. Tako da nije joj bilo zgore kako je nešto novo saznala i naučila. A kada govorimo o ženama i onome šta su one radile, kako su žene živele nekad, koliko su posla imale i koliko su sve to stizale, kao što ste rekli, vodili, vodile su računa o porodici, Jeste. morale su da idu na njivu, ali morale su također da spreme i večeru. I da spreme i ručak i večeru. I normalno žena je bila ta koja je sve morala da ispošte. Rano se ustajalo, recimo u letnje doba. Znači čim krene zora, evo ona već ustaje. Iako je imala i decu, tu su bile sigurno i krave i svinje. Morala je to i da, da se narani, da se to sve obavi. Muškarci su imali svoj posao, drugi, a samim tim morala i na njivu da ide. Ako je imala kući staru majku ili svekrvu, ona bi ostala kući, a mladi su išli na njivu. I tako je morala. Znači, ali opet stizale su, što kažu, i decu da podignu i da budu ovaj, i u kući. One su to sve nekako, sve su usredile se na neki posao da to odrade, a onda bi naše vremena i za sebe, znači na ta druženja da mogu. To su obično išle u večernim časovima i na predavanja ako su imali i tako. Ali bavile se i kulturnim radom i volele su to jednostavno svaka žena koja tu dođe voli znači, taj, taj deo da odradi, da se druži, da po, zapeva ili zaigra i tako. Da, udruženje neguje kako narodnu pesmu, tradiciju, nošnju, tako i gastronomiju. Da. Znamo šta se sad najviše sprema, znamo da su trpeze bogate. A kakva je bila trpeza nekad kod pazovačkih Slovaka? Pa nekad, tačno se znalo, svaki daž šta se kuvalo, recimo od ponedjeljka to je bila obična čorba, znači krompir čorba. Onda, ili ako je nešto ostalo od nedjelje, to se dodalo. Utorak obično je bio pasulj preko zime. A kad je došlo, kad su topliji dani bili, pošto je pasulj malo već onako jača hrana, onda bi se kuvao kupus. Povrće se dosta koristilo jer i zavisi kako koje je stizalo, znači tako, je, tako se kuvalo. Boranija, grašak, ali kažem, meso nije bilo. Meso se obično četvrtkom spremalo. Ako se zaklao neki petlić ili nešto sa dvorišta, ako ne, onda se kupilo nešto u mesari. Jer obično je četvrtak bio, kao to je očev dan. I onda otac ode na, na pijacu, a i majke su išle normalno. One bi nešto nosile svojih proizvoda, pa bi nešto kupile, učarile. Tako da petkom se kuvao opet pasulj ili nešto, a subota i sreda to je bilo za testo. I nedelja. Pošto Slovaci ne znaju da jedu ako nema testa i krompira, hleba, nedjelja opet supa, meso, a to je bilo uglavnom kuvano meso. Ovo pohovano i to, to smo već kasnije sada, ali uve, obično se kuvalo ili onako izdinstalo se pa u šerpu. I prženi krompir ili krompir, šta znam kako je već ko voleo, ali uglavnom je tako bilo. Vi ste trenutno na funkciji predsjednice udruženja žena u okviru ovog društva. Da. Vaše opredeljenje da dođete ovamo i kako je na vas uticalo to što ste Slovakinja? Kako ja to doživljavate? Ja sam ponosna što sam Slovakinja. Ja putujem još uvek, idem i na posao u Beograd. i Ja tom slovački kad su oko mene Slovaci. I mogu vam reći, niko se nije požalio i niko nije nikad rekao e, eh, vi Slovaci nešto. Ne, uvijek su nas onako sa nekim poštovanjem gledali i saslušaju. A tako isto ja poštujem. Znači, čovjek mora prvo sebe da voli da bi mogao da voli druge. E, koliko su žene bitne? Žene i ovo što vi radite ovdje, znači očuvanje, gastronomije veza, ručnih radova, nošnje. Koliko je to bitno za očuvanje kulture jednog naroda? Pa jeste. Mi smo žene već tu tako da kažem, neke sredovečne srednjih veka, srednjeg veka i verujem da to sve skoro znaju da rade, jer ova naša nošnja, ona vam je sva satkana od naših ruku delo, što bi rekli, jer sve se radi ručno. Zato i kažem, ne mislim bukvalno na naše ruke ali kažem ručno se radi ali mora i da se oštrika i da se sašije jer i ta čarapa mora da se odradi ručno ruže na njoj pančuške isto moraju da se rade sa tim tako da kažem još uvijek te žene tu rade i znaju to da odrade tako da i mi nekako stalno ovaj, tražimo te mlađe da nam se pridruže, ali one baš nemaju neki afinitet za, za, te ručne radove. Rade nešto, ali sasvim drugo. One su vam nekako više da idu negde po tim vašarima, da prodaju. Nekako su više opredeljene na ekonomski deo, a ne ovako da, da rade te ručne radove. Kako će žene, mislim, vaše udruženje doprineti proslavi 250 godina? Pa ja vjerujem da ćemo se mi ovaj, potruditi da to bude sve na nivou. Ovu sobu moramo da sredimo sve. Treba da se ovo opere, oštirka lepo, da se postavi sve, da bude na svaki konac, da bude na svom mestu, što bi rekli. Ove lutke moramo, onda planiramo i mi ovaj, da se obučemo sve u te nošnje, da predstavimo svaku nošnju i te starije nošnje i ove novije, tako da, znači, koliko god budemo mogli da prezentujemo od onih najstarijih pa prema ovamo da bude. Jer, ajde, ove se sad i vide, mada već nemamo puno žena u nošnji, ali bilo bi dobro kad bi te starije, što je već zaboravljeno, da se to malo prezentuje i da napravimo tako neku modnu reviju. Možda pa. i ove naše folkloriste da obučemo tako u te nošnje, jer sve je to nešto malo tesno. To sve moramo tako da tražimo neke tvigice da bi ih obukli. Da li možda imate podatak koji je predmet najstariji? Imamo tu i nošnju, imamo tamo i šolice, dosta recimo peškira. Ima svega. Nameštaja. To je sad od namještaja mislim da je ovaj sanduk ovdje, jer sa takvim sandukom su se devojke nekad udavale. Tako da, eto, to datira iz 1867. godine. Znači, tu je bila sprema od jedne devojke, tu, tu je bilo ono osnovno sve lepo zapakovano, složeno. Kad se udavala, tako je dobila taj sanduk. Eto, čak je nekad je bilo ispisano ime na ime i prezime te devojke koja se udavala. Ovdje je samo napisano da, godina. Pa evo i ove knjige crkvene i one su dosta stare. Sad ne znam koliko, ali sigurno ima oko 100 godina i ta knjiga. I ovaj svetnjak, to znam da je, čini mi se da je tamo krajem 18. veka. Znači, mnogo je istorije i mnogo bi bilo Ima, priče da. u ovoj sobi da Moglo mogu svi ovi predmeti <laughs> da progovore. Bilo bi jako puno, ali eto. čak evo imamo i ovu harmoniku. To nam je poklonila čerka od jednog našeg poznatog staropazovčana koji je svirao na toj harmonici diatonga. I recite mi još za kraj, dok uspud razgledamo sve ove predmete u ovoj sobi, kako vi vidite suživot Slovaka sa većinskim narodom na ovim prostorima i da li kao udruženje sarađujete sa ostalim udruženjima? Pa sarađujemo, pravo da vam kažem, evo. i ovdje u Staroj Pazovi, mada njih baš nešto nemaju ne... udruženje žena, njihovo jako je, mislim, malobrojno, nema ih, nema ih puno, ali družimo se s njima, viđamo se, zovu nas žene iz susednih ovih mjesta iz naše opštine, znači Banovci, Novi Banovci, Nova Pazova, Golubinci. Tako da odlazile smo i mi kod njih. Mi smo njih zvali kod nas kad smo pravili nadlatske pa smo ih pozvale tako zajedno da dođu same, da budemo. Mogu vam reći, one su jako ovaj, prihvatile lepo poziv i želele su da dođu i svaka se odazvala koja je, koju god smo pozvali, koje je udruženje. I ja kad odem kod njih, ja se isto jako prijatno osjećam tamo, a tako isto i one kad dođu kod nas. Samo što nekako smo zauzete mnogo pa ne stižemo jednostavno. Onda malo nam je problem i prevoz, pravo da vam kažem. Mi kod nas u našem društvu imamo dve žene koje imaju vozačku dozvolu, a ne imamo kola. Ona jedna ima, a i ta ne može svugde, tako da onda se one rasporede, vole da idu na te kad imaju žene, pozivaju ih na ta, te koje kakve e, vašare i kad nešto prave Mogu neke. Da onda odu, da. Tako. Ja sam već da završavam ovu emisiju, a sad vi otvarate meni jedno novo, <laughs> novo pitanje. E, žene u pazovi voze bicik bicikle. Ja mislim svaka žena. Svaka, da. To je bilo od uvek tako. Svakodnevni prizor, sad već manje, ali uglavnom žena u nošnje, sedne na biciklu Jeste. i ide gdje već si mora da ode. To je bila uobičajena slika Jeste. u prošlim vremenima. Pa ja sećam kao ja kad sam bila. Ja sam od pet godina naučila da vozim bicikli. Moja mama recimo nije znala, ali ja bez bicikla, pravo da kažem, ne bi mogla da funkcionišem po pazovi. Hvala najljepše na ovom razgovoru. Hvala i vam. Dakle, ovo je Deo, ovo je u stvari deo ciklusa emisija koje su posvećene jubileju dva i po veka od dolaska Slovaka na ove prostore. Ovu smo emisiju snimili u etno sobi koja se nalazi u društvu Heroj Janko Čmelik koja je obiluje zaista bogatim, raznovrstnim i zanimljivim predmetima i koja je otvorena i za turiste.